Lijep vam pozdrav dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u novi video. Ja sam Mato Topić i na početku je jedan veliki zagrljaj za svakog od vas, zato što na neki način fali nam danas malo te blizine, te povezanosti, svi nešto se držimo visoko, nemoj pozdraviti nikoga, gledaj u pod, nemoj s nikim pričati, svako je potencijalni možda neprijatelj, potencijalno će nešto reći, fali nam malo te blizine, topline. Ja sam dijete sa sela, evo, bez obzira što dobar dio svog života, evo, godina sam živio po gradovima i sad evo živim u gradu, ali nekako vidim da nam fali te prisnosti, te blizine, da nekako budemo tu jedni za druge, a na kraju krajeva kada sve zbrojimo i oduzmemo i sumiramo, svi smo na ovoj zemlji, u ovome svijetu sa svojim nekim borbama i što je ovaj jedan rekao, svi prvi put živimo ovaj život. Jel tako? Dakle, ako imaš sada i 18 godina, prvi put u životu imaš 18 godina. Ako imaš i 60 godina, prvi put u životu imaš 60 godina. Dakle, stalno neko novo to iskustvo, a često onda mi kao individue, naravno ima i taj jedan mali dio koji treba zadržati, ajmo reći, pod takvim se, zapostavimo da smo dani jednim drugima kao dar, i da budemo tu jedni za druge, da jedni s drugima razgovaramo, pa i dijelimo svoja iskustva, e onda tek možemo nekako i mi rasti i možemo čuti puno toga što će biti korisno za naš život i prepoznati se o nekim sličnostima, jer svi imamo svoje borbe, svoje strahove, svoje zabrinutosti, svoje čežnje, svoje neke želje i lakše je kad jedni s drugima razgovaramo i predivno je kada imamo tu ljubav jedni za druge, kada imamo tu neku povezanost, a ne sada svako gleda samo nase, use i poda se. Pa daj čovječe malo, tu smo si, zato ja tak jedan malo zagrljaj čisto da malo vas na ljepši način pozdravim, da nismo si preslužbeni. Dakle, govoriti ću, isprika malo još nešto kasnije, govoriti ću o neuspjesima kao blagoslovima. Dakle, prije svega osoba koja doživjela je neuspjeh, u samom tome se krije jedan veliki uspjeh zato što uspjeh je i nastojati oko nečega. Dakle, ne može neuspjeh doživjeti osoba, odnosno osoba pristane na trajni neuspjeh ako uopće ne odvaži se dići iz svoga kreveta, iz svoje fotelje, iz one zone ugodnosti i da krene pokušati nešto stvoriti, pokušati se odazvati na neku svoju ideju, neko nadahnuće, nastojati truditi se oko nečega s čime želiš pokušati. Dakle, uspjeh je doživjeti neuspjeh, ne uspjeti u nečemu, zato što znaš da si oko nečega radio, nešto se nije otvorilo. E onda sad dolazi to pitanje zašto se to nešto nije otvorilo, a još smo i Boga molili za to i bili smo sigurni to je to. Bog ipak je tata mata i prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Bog zna tebe, tvoje srce i Bog zna što je za tebe najbolje. Ukoliko smo i trudili se i u tom blagoslovu i dali 110% od sebe oko nečega, a to nije uspjelo, znaj da koliko god u tom trenutku osjećaš se i razočaran, osjećaš se ljuto, osjećaš se i stanje tako u tebi da bi digao i digla ruke od svega i rekao i rekla, znači dosta mi je svega, više neću ni pokušavati. Evo, iz svog primjera što stvarno mogu posvjedočiti, ja doživio sam jako puno neuspjeha, jako puno ideja sam imao, puno toga se nije otvorilo i puno puta sam upao u to jedno beznađe, a opet nekako postojala jedna mala nada, mali trag, jedan, ajde Bože, možda ipak nešto bolje imaš, ali evo vidiš da sam radio, ništa nije uspjelo i zanimljivo je kako se otvori nešto 100 puta bolje. Dakle, tek kada osoba doživi udarac od pod, kada se naguta prašine, tek onda je kadra i od taj pod koji ima predispoziciju da se od njega odbacimo dalje u nove pobjede sa malim jednim preusmjerenjem možda ka nečemu drugome. Ono što stvarno evo s vama želim podijeliti, odnosno ohrabriti vas, da to možda sad ulazimo i na neki način pod jednu podtemu te Božje volje. Dakle, puno puta, uvjeren sam u to, krivo shvaćamo i samu tu Božju volju gdje nekako mislimo da imamo samo jedan put koji je dobar u našem životu, odnosno samo jedno neko preusmjerenje i ukoliko mi pogriješimo, ne daj Bože, cijeli naš život ode u krivom smjeru i neće to biti to. Dakle, ja duboko vjerujem da svako unutar nas, unutar svoga srca ima određene melodije. Važno je osluškivati, važno je prepoznavati i važno je onda nakon toga i djelovati. E onda se pojavi u nama pitanje, odnosno taj strah koji puno puta sve u pitanje dovodi. Pa joj, ipak možda to nije to, pa joj, ipak ako odeš ovdje dogodit će ti se možda to i to, tu imaš moguće takve posljedice, možda ništa neće biti od toga i onda još kako se nalazimo u takvoj jednoj okolini gdje puno puta ne dobijemo podršku što se tiče nas, naših nekih ideja, naših nekih zamisli. Na kraju krajeva ljudi ne mogu ni vidjeti ono što mi vidimo i onu melodiju koju mi čujemo unutar sebe, to je samo između nas i Boga. I onda ne krenemo i onda tražimo Božju volju. I onda šta je Božja volja? I onda u tom nekom tapkanju lagano se to preobrazi u stagniranje, stagniranje u truljenje, prođu godine, prođe život, ti stojiš u mjestu zato što stalno šta ću, gdje ću, joj, kak ću, pa šta je Božja volja, da li je Božja volja ovo, da li je Božja volja ono. Pa slušaj čovječe, Bog, jedan od najvećih darova koje nam On daje je sloboda. On kaže, tražite najprije kraljevstvo nebesko, sve ostalo će vam se nadodati. I on kaže, sine moj i kćeri moja, jedno je dok si bio i bila mala beba, pa je bilo sve povezano uz majku, pupčana vrpca, a isto tako, vjerujem i u tom hodu s Bogom, postoje neki momenti gdje naravno mi kroz molitvu i kroz razgovor s njim moramo presjeći pupčanu vrpcu, kada sazrijevamo kao ljudi, a isto tako kao i vjernici. I Bog nam onda daje tu slobodu, odvaži se čovječe, kreni. I to je ono što On nama kaže, a kaže nam evo i u pismu, gdje god da kreneš, istok ili zapad, s tobom sam ja. E onda s tim uvjerenjem osluškivati malo unutarnji glas, odnosno njegov glas, moliti se za to. I kada vidimo da nešto unutar nas je oblikovano, kreni, samo kreni, pa makar bilo i krivo, Bog će to preusmjeriti i Bog će otvoriti sve ono što bude trebalo otvoriti, ali možda baš na tom putu i tokom tog nastojanja do nečega će se otvoriti i pokazati baš onaj put koji će biti pravi za tebe, ne bojeći se neuspjeha. I dakle, ako sve radimo i sve uložimo u nešto, a to se ne otvori, reći Bože hvala ti, ti znaš da sam 100% dao, 100% dala, ali evo, to nije se otvorilo, ali sad mi pokaže šta i kako dalje. Idem onda ovim putem i ovim smjerom, bez straha. Dakle, htio sam progovoriti o temi tih neuspjeha, više u smislu da eliminiramo svaku vrstu straha i da dopustimo sebi ići naprijed i da znamo da unutar svakog uspjeha jednostavno sastavni dio toga puta je i neuspjeh. I neuspjeha će biti u životu i neuspjeh možda sada se doživio ili doživjela. Ali prepoznati u tome Božji prst, one neke stvari i Božju volju, odnosno onim stvarima na koje mi ne možemo utjecati. I onda opet hrabro nahrliti naprijed, dići se s tog poda i reći sad ćeš ti vidjeti šta ću ja da napravim i šta ću ja da učinim. Ne zato što mi imamo svoje neke snage, već znamo tko s nama je. A često puta tu komponentu zapostavljamo i zaboravljamo. I onda se mi borimo i prsimo svojim nekim snagama, a zaboraviš da u sebe imaš najjačeg, najvećeg, onog koji je tvorac svega ovoga. I kakva to melodija mora biti unutar tebe, da svira, da je predivna, a da Bog kaže, e ne, je, ta pjesma je predivna i melodija, ali ne smiješ na nju zaplesati. Jel ima to logike i smisla? Nema. Dakle, Bog te poziva, pleši na tu svoju melodiju. Zaigraj i odvaži se i kreni. Ne boj se, možda ćeš na tom putu i past. I ne boj se, bit će nepredviđenih situacija. Vidimo kroz povijest, evo i kroz sve i svetačke likove i biblijske likove, svi koji su se odvažili ići Božim putem. Taj put nije bio baš, znaš, da je sve bilo lila lala. Dakle, toga nema. Bilo je puno nepredviđenih situacija, puno zatvorenih vrata, puno neprijatelja na tom cijelom putu, puno prepreka, puno zamki. I na tim putevima mnogi su padali. I puno puta kreni u stojnom smjeru, na kraju se otvorilo nešto deseto. Ali to se može samo dogoditi kada vjerujemo i kada idemo i hrabro koračamo naprijed i kada u neuspjesima prepoznajemo jedan veliki blagoslov, znajući da Bog za tebe ima nešto još bolje. S tim želim završiti s ovim videom i eto, svako dobro, vidimo se brzo u novom videu i još jedna mala napomena, ukoliko vam nije teško, evo, u znak podrške za sve ono što radim, stisnite dole da se pretplatite, evo, kako bi ono sve što radim došlo i do mnogih drugih do kojih još nije došlo, a mnogima bi možda bilo na korist. Svako dobro i vidimo se brzo, aj s Bogom i hrabro samo, bit će to sve i više, no dobro, aj s Bogom.